Moje ime je Luka Jučević, ja sam predsjednik od Zapadne Australije komore. Moja organizacija, kompanija je Jučević Consulting. Mi specijaliziramo kako da promijenimo kako narod radi na posao i plus gledamo za zdravlje i kako to možemo bolje sve te stvari napraviti. Mi pravimo bolnice, zadnja bolnica smo završili sada za dječna bolnica preko 300 kreveta. Mi pravimo sve biomedical technology i kompjuteri što se pomože za bolnice i za te stvari. Mi isto pravimo mnogo stvari, technology sa stadiums, radili smo u FIFA World Cup, prije pomogli napraviti prvi wireless za nogomet. Isto radimo mnogo stadiums preko Australije i svijet. Vaša motivacija dolaska na Meeting G2? Sa komore moja motivacija je da ne samo u Australiji, da bolje mi imamo komunikacije i kolaboracija sa businesses, a isto u Hrvatskoj isto da možemo, ja mislim, imamo dosta znanja i da možemo pomoći isto nove kompanije ovdje što probaju da prodavaju svoje stvari preko čitavi svijet. Da li ste zadovoljni, da li je meeting ispunio vaše očekivanja? Potpuno, bilo, ja mislim, strašno, vrlo dobro organizirano i ja mislim da Josip i su bilo dobro kako su se napravili i organizirali preko čitavi svijet i zadnja, ja mislim, iz Zapadne Australije, mislim, svaka godina 4-5 od nas dolazio, ova godina opet ima 5 od nas isto sa full support da pomožemo kako možemo pomoći.